Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisija Agape, hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. S osobitim ponosom i rekao bih počašćenošću večerašnju emisiju vodim, jer će u njoj progovoriti tri osobe koje zavrijeđuju i respekt i poštovanje i divljenje. Možda bi ovu emisiju cijelu trebalo voditi stoječke iz poštovanja prema tim osobama. Osobito jedno poštovanje osjećam prema čovjeku koji je došao u naš studio vozeći danas izravno zbog ove emisije iz Vukovara do Međugorja, to je gospodin Nikola Kajkić, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, hvala na pozivu i nije mi bilo teško doći i odazvati se u vašu emisiju i prozboriti i progovoriti riječima vašim slušateljima koji žele čuti istinu. S nama će u emisiji biti i majka koja je u Vukovaru izgubila i supruga i sina koji je najmlađa žrtva na Ovčari njezinog Igora, a čućemo jednu zbilja neobičnu priču o jednom hrvatskom branitelju albanskih korijena, Albancu, ali katoliku, Hajdaru Dodaju, koji će u našoj emisiji biti iz Švicarske. To su one priče koje možda nedovoljno čujemo u javnim prostorima naših emisija, premda se puno to govori. Ostanite s nama, jer ovakve emisije nas odgajaju, ovakve emisije gdje govorimo o istini zapravo sprječavaju nove Vukovare, nove Škrabrnje, nove Srebrenice, ako hoćete, jer to zlo u čovjeku uistinu mora jedanput zašutjeti. Gospodine Kajkiću, prije nego počnemo pričati o značajnim stvarima koje su i vaš život u posljednje vrijeme bilježile, prvo vas pitam kao čovjeka, došli ste ovdje sa suprugom Tamarom, zahvaljujemo joj što je bila vaša suputnica vozeći se cijeli dan i po kiši iz Vukovara do Međugorja. Kako ste vi kao hrvatski muž, kao otac troje djece, kako se osjećate? Svi nekako uvijek kukaju. Kako ste vi? Pa, kad god dođemo u Međugorje, ja se osjećam radosno. I teško je opisati riječi. Teško je opisati riječi kako se čovjek u Međugorju osjeća. Evo. Ali ja bi to možda, evo, radosno. Mislim da je to... Da, radost. Kad ste prvi put došli u Međugorje, sjećate li se kako je to bilo, u kojoj prigodi? Pa prije nekih 10 godina sam prvi put došao kada sam kao predsjednik sindikata organizirao prve grupe naših članova sa obiteljima i od tog trenutka konstantno mi najmanje 2 puta godišnje kao sindikat organizirano autobusima dolazimo. Čak smo uključili i druge podružnice iz cijele Hrvatske da dolaze. Govorimo o našim članovima i članovima njihove obitelji, a ja znam godišnje osobno sa obitelji doći i do 10 puta. Evo, slava dragom Bogu da je to tako, jer ja sam vas gotovo odgovarao, velim, ajde to ćemo učiniti uživo vezom telefonski, ali vi ste kazali ne, dolazim u Međugorje i hvala vam u ime tisuća slušatelja, ne samo što ste došli večeras u emisiju, nego što već godinama, a ja bih rekao i vašim životom, borite se za istinu. Kako je danas, gospodine Kajkiću, biti na strani istine? Kako se vi u tom svijetu osjećate? Teško. Teško. Prije svega zato što s jedne strane osjećate potrebu i obvezu prema žrtvi i prema obitelji žrtvi, da oni, ako ništa drugo, barem te obitelji pronađu svoje nestale najmilnije, ali i ono svakako što svaku obitelj zanima, zašto se to dogodilo, kako se to dogodilo, zbog čega se to dogodilo, da je njegov najmili morao stradati, da li kao dijete, da li kao osoba srednjeg životne dobi ili starije životne dobi, nebitno, u tom ratnom vihoru, njih zanima zašto se to dogodilo i na posljedku većinu njih zanima tko je to učinio i razlog zbog kojeg je to učinio. Pa često kada dođete do istine i kada ponekada priopćite tu istinu obitelji, ostanu onako zatečeni i ostane jedan muk i nevjerica, pa zašto on? Zašto on? Evo, svjedočit ću sad jednom trenutku, od prije nekoliko dana,
Javila mi se jedna gospođa koja je inače Vukovarka, koja je 18. do 22. studenog nekoliko puta silovana. Tada je imala dijete starosti godinu i pol. Bože dragi. Suprug je bio hrvatski branitelj, otišao je u proboju. Nju su silovali na Veleprometu, to je gradski dio Sajmište. I 29 godina je odlučila šutjeti. Prije nekoliko dana me je nazvao njezin suprug i molio me da ja s njom razgovaram, da je ona kroz moje nastupe, kroz moje riječi stekla povjerenje, vidi u meni nekakvu nadu i smatra da bi ona bila dužna sad nakon 29 godina i obvezna prema svojoj obitelji reći istinu i prijaviti zločinca koju je silovao, a koji još uvijek živi u Vukovaru. Da, to su nevjerojatne stvari. Evo, ulazeći ovdje u studio, vidio sam jednu poruku, dakle stalno vam pristižu poruke. Ono, stiže poruka vama od nepoznatih ljudi, Nikola, gdje je moj, zna li se išta za ovoga, ima li šta od moga oca, od moga sina, od mojih koji su negdje stradali. Dakle, vi ste se stavili u poziciju da činite posao zapravo koje bi trebale činiti, mi to kažemo, institucije, ali čini mi se da od njih nema velike koristi. Kada pogledate kako su institucije funkcionirale zadnjih 28 godina nakon tog početka nemilog, ili 20 godina početka nemilog rata, govorimo u Hrvatskoj, vidite da je upravo iz razloga što su te institucije bile nemarne, neodgovorne, spore, neažurne, bile najveći razlog zato što danas ljudi ne znaju gdje su njihovi najmili, ne znaju istinu, a bez istine i pronalaska nestalih ne možemo ni procesuirati ratne zločine. Ova floskula koju danas politika Andreja Plenkovića se čuje svakodnevno u javnom prostoru, a kaže ovako, ratni zločin ne zastarjeva. Ja kažem, premijer, u pravu si, ne zastarjeva. Međutim, koga ćemo mi suditi za godinu, dvije, tri? Da, kad ljudi pomru. Te generacije koje su činili zločin su pomrle. Gledajte, evo, nedavno smo doživjeli uhićenja u Negoslavcima gdje su uhapšene tri osobe. Jedna je starosti blizu 80 godina, druga 60 i nešto i treća 46 godina. Da. Ja znam puno podataka, puno imena osoba koje su već umrle prirodnom smrću ili su sebi oduzele život u zadnjih 10, 12, 13, 15 godina, a mi ih nismo procesuirali, a bili su doista okrutni, krvoločni i činili su monstruozno velike zločine. Da. Evo ovdje, ovo je potpuno i šokantno, ali zanimljivo javnosti. Malo prije rekao ste, dolazi vam žena, ne samo jedna, priča o svom silovanju. 29 godina je šutjela, vjerojatno utučena, ubijena od tog gubitka jednog dostojanstva i ponosa žene, kad doživiš da te siluje nasilnik, četnik, mrzac ljudskog roda, i ona toliko godina šuti. I što se kasnije, gospodine Kajikiću, događa? Evo, ona je možda kazala tko je nju silovao. Taj čovjek normalno šeta Vukovarom, ima vjerojatno svoju ženu, žalimo i nju, ima vjerojatno svoju djecu, žalimo i nju, kakvog oca imaju. Dakle, kako možemo gledati naprijed kad zapravo u nekim obiteljima žive očevi koji su zločinci, silovatelji tuđe majke, tuđe matere, a to su zapravo očevi koji odgajaju kao naime svoju djecu? Ja sam imao priliku u zadnjih dugi niz godina razgovarati upravo s takvim osobama o kakvim sad govorimo. Jel? I ti ljudi pokušavaju sebe danas sami i svoju obitelj uvjeriti da oni to nisu činili, da oni nisu bili dio tog krvoločnog sastava ili okrutnih tih bandi koje su činili taj zločin prema hrvatskom narodu. Oni danas pokušavaju naći opravdanje u svemu drugom, a ne žele krivnju i odgovornost vidjeti u sebi. Govorimo o svemu, o batinjanju, o silovanju, o zlostavljanju, pljačkanju, streljanju, ubijanju, iživljavanju, o svim oblicima ratnog zločina koji se činio nad hrvatskim narodom. E, takvi ljudi, nažalost, baš zato što nemaju osjećaj kajanja i baš zato što nemaju osjećaj odgovornosti prema našem hrvatskom narodu, to se nije samo dogodilo sad, to se događa kroz povijest, ne žele preuzeti odgovornost. Ja ću, evo, samo vratit ću se na ovo, ali svjedočit ću
Evo sad o ovome događanju Pupovca u Vukovaru kada je bacio vijenac u Dunav, pa onda licemjerno otišao na Ovčaru. I to sa srpskom trobojnicom, čini mi se. Da, a znate šta je pisalo na trobojnici? Šta? Ja imam tu traku. Pisalo je u spomen nevinim civilnim žrtvama Vukovara. Vi morate znati da na Ovčari, gdje je on položio spomenik sa ćirilicom, sa tim natpisom, na Ovčari je ubijeno 278 hrvatskih sinova i majki. Da je među njima bilo 250 hrvatskih branitelja, pripadnika Zbora narodne garde, hrvatske policije. 22 pripadnika hrvatske policije su okrutno streljana, ubijena, mučena i ubijena na Ovčari. Dakle, on želi reći samo treba dati počast civilima, kao naime, ne spominjući žrtve nad vojnicima. Tako je. On je došao i dao je počast samo 20 i nešto ubijenih civila. A on smatra s takvom porukom da ovih 250 i nešto hrvatskih branitelja koji su branili svoju domovinu, svoj dom, svoju obitelj, da oni ne zaslužuju. Kao normalno da su ubijeni. Ne, oni ne zaslužuju svijeću i taj vijenac. Druga stvar, ja od njih nisam čuo vapaj niti molbu da su oni rekli: hrvatski narode, molimo vas za oprost meni, to je s nama, u ime zločina koji su počinili pripadnici mog naroda. To nije rekao ni Pupovac, a to nije rekao ni ovaj vjeran izaslanik Vučića. Pa ja vas pitam kako netko može doći i pokloniti se, odnosno kako mi možemo nekome dati oprost, kako Irena Kačić da nekome da oprost ako on nije od nje zatražio, ako se on nije pokajao, ako on nije izrazio žaljenje zato što je napravio pripadnik njegovog naroda, kako, na koji način da njemu neko kaže e u redu, prihvaćam tvoje kajanje, želim suživot, želim graditi s tobom novu Hrvatsku, bolju Hrvatsku, kako da činim kada mi ti iza vrata, iza leđa želiš i dalje zlo. To ne razumije Andrej Plenković. Razumijete? To što oni govore u javnom prostoru, to je demagogija. Razumijete? To su političke parafraze koje... Da, je li to znak da su te elite otuđene od stvarnih rana, boli, evo mučnina, kao što ima ta žena i tisuće drugih žena, tu traumu, da su oni udaljeni, to je za njih čini mi se kao neka deklaracija. Pa naravno, evo mogli ste pogledati video koji je snimala Hrvatska televizija, a koji je eksces ili incident koji se dogodio 17.11. ispred Vukovarske bolnice gdje je bila paljenje svijeća i molitva. Ja sam osobno bio tamo. Ja sam svjedočio tome, ja sam stajao 5 do 6 metara od Plenkovića i od dedaka mladog Jastreba. Da. I bio je protokol. I mladi Jastreb je rekao, ja kao zadnji zapovjednik obrane grada Vukovara zaslužujem da stojim u prvom redu, časno i ponosno, kao ratni zapovjednik. Desno od mene je gospodin premijer, a lijevo od mene Vesna Bosanac, tada upraviteljica ili direktorica, kako god hoćete, Vukovarske bolnice, i tada i sad. Međutim, protokol je njemu rekao, ne, ti tu ne možeš stojati, ti moraš proći iza. On kaže, ne, ja ću stati ovdje. A na tomu je Plenković rekao, što je apsurd, izvoli se pomakni, ovo nije tvoj protokol. Premijer države posljedne zapovjedniku obrane grada Vukovara kaže izvoli se pomakni, ovo nije tvoj protokol. Je li ja to dobro čujem? Ovo je sada ovdje, čini mi se, ekskluziva. To nije da. U javnosti, nigdje je bilo. Ne, pa to ne možemo čuti. Pa... Dakle, Plenković hoće zapovjednika obrane Vukovara staviti na taj dan u drugi red. Tako je, da. A on je rekao ne. A on je, na tomu je Plenković rekao, pa ovo nije tvoj protokol. A on je njemu rekao, ne, tvoj je protokol. Ja sam zadnji zapovjednik obrane Vukovara, ja stojim u ime svojih pokojnih i živih suboraca i da vidim ko će me maknut. I nakon toga je krenuo je program molitve i odavanja počasti ispred Vukovarske bolnice. Hoću vam samo, evo, sa ovim primjerom dati, evo, vašim slušateljima, pa to je stravično, da vidite kakav je Andrej Plenković. Da vidite koliko on poštiva žrtvu. Njemu je u tom, za nas Hrvate svetom, trenutku kada palimo svijeće za one ljude koji su izvedeni iz Vukovarske bolnice i odveženi u smrt, njemu je važno tko će stati pored njega, a on je zaboravio da je te 1921. godine on fingira, on i njegovi roditelji, bolest, anemiju,
i nije služio Hrvatskoj. Ja bih to ovako u slici kazao, na temelju toga što vi govorite. Tada je Borković bio u prvom redu, a Andrej je bio u 101. redu. I sad bi on trio suprotno, da on bude u prvom redu danas kada nema rata, a ti idi Borkoviću i hrvatski branitelji u 101. red. Nažalost, tako je. To, ja vam samo govorim, nisu samo materijalna prava države prema hrvatskom branitelju. Znate, dajte mu mirovinu i neka on šta hoće dobije mirovinu. Ne! Hrvatski branitelj i njegova obitelj, pored toga, mirovina branitelju ništa, hrvatskom branitelju ništa ne znači. On zaslužuje svakako da participira i bude u društvu, na sve druge, da li kroz društvene djelatnosti, da li kroz crkvu, da li kroz institucije, nebitno. On i njegova obitelj. Nije poanta samo da mu daš 3-4 tisuće kuna i da si riješio njegov status. Zato danas imamo 3000 i nešto hrvatskih branitelja koji su izvršili suicid ili godišnje, ne znam, 300 i nešto koji, to je svakodnevno, to je čini 1 do 2. Razumijete? Ali evo, kakav je Andrej Plenković, vlada Andreja Plenkovića, kako se ona odnosi prema ratnom zapovjedniku, zadnjem zapovjedniku obrane grada Vukovara, govorim vam o svemu ono, na ono što sam ja ukazivao zadnje niz godina. Evo, to je istina, znate. Da, to je samo evo, izraženo, rekao bih, u slici što se događa u stvarnosti. I onda vi, evo, kao recimo, vi ste sada predsjednik sindikata policije Republike Hrvatske, vi ste u vašem poslu suspendirani. Jeste, ja sam suspendiran 19. srpnja 2018. godine, znači evo, skoro 2,5 godine, sam isključen sa posla. Primam jedan dio plaće, jedan manji dio plaće, sjedim kući, volonterski evo pomažem sindikatu i radim kao predsjednik sindikata, odnosno ne primam za to naknadu, ali sam suspendiran, vjerujte mi, u ovom predmetu, za to što me se tereti, nisam doista ništa loše niti da. Krivo napravio. Čak sam bio i ispovjedao se, poslije toga često dođem u Međugorje, ispovjedam se. I ja, evo sad, ne mogu o nekakvim detaljima u tom kontekstu. Međutim, onome o čemu ja ću govoriti tijekom večeri, svakako, i odgovoriti na pitanja i vas i vaših gledatelja. Ali gledajte, svi pravni stručnjaci koji su uzeli taj primjer, koji su gledali, oni nisu mogli da vjeruju da se to događa. A sjetite se, evo ja ću se vratiti, samo opet ću doći na ovu temu, nakon što sam uhićen u Srbiji i od strane srpske službe ispitivan za predmet Ovčara, nakon što sam dobio i batine, nakon što sam zlostavljan, nakon što su me vezali i htjeli voditi u Sremsku Mitrovicu, Andrej Plenković je rekao, a šta je suspendirani policajac tražio u Srbiji? Nevjerojatno. A ja vama sad govorim. A tko je Andrej Plenković, da meni kaže da li ću ja danas doći u Međugorje ili ću otići sutra u Beograd? Da, oni žele biti vlasnici naših života, to je to novo normalno. Stavite sada slušalice. Dragi slušatelji, s nama je u studiju gospodin Nikola Kajkić, čovjek koji uistinu istražuje istinu kako bi se nadoknadila barem moralna i duhovna šteta na strani onih koji su stradali, izgubili svoje najmilije. S nama bi sada u emisiji trebala biti majka Irena Kačić. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i vama, velečasni. Kako ste, Irena? Jeste li vi dobro? Pa jesam, evo, upravo sam prije jedno sat vremena, sat i pol došla u Vukovar. Ove godine sam mislila da neću vidjeti Vukovar, ali moje srce ipak vuklo me da dođem. Makar, evo, ne 18. i ne danas 20. na Ovčaru, ali sutra ću biti na Ovčari. Dobro. Znam da vam je teško. Znam da vam sada, rekao bih, kao žiletom opet iznova po srcu prolazimo, ali zbog javnosti, zbog tisuća onih koji vapiju za istinom. Možete li, draga gospođo Irena Kačić, ispričati što se vašoj obitelji dogodilo? Vi ste izgubili u Vukovaru i muža i na Ovčari, nažalost, najmlađu žrtvu, vašeg sina sa 16 godina. Kako je to bilo? Pa evo, suprug je poginuo 2.10. na prvoj crti na sajmištu gdje su se vodile najkrvavije borbe. Čujte, kad je neko u ratu, onda uvijek računate s tim da može i poginuti. Bilo nam je teško, ostali smo nas četvero, znači sami u skloništu. Dobro, dečki su se brinuli
o nama i sve to nekako išlo do kraja dok nismo shvatili da ćemo morati napustiti Vukovar. Sada su došli ti teški dani 18. i 19. 18. mi je starija kćer Sandra slavila 18. rođendan. Onda znate kako joj je bilo, jel da? Onda smo morali izaći iz skloništa, otišli smo u Vukovarsku bolnicu, pustili su nas da odemo do Vukovarske bolnice. Tamo je bilo već na tisuće ljudi, nisi mogao ni ući kako treba u dvorište. Ajde, nekako smo vidjeli naše prijatelje pa su nas pozvali, čuli smo i doktorica Bosanac traži da odemo dolje gdje su ranjenici, da se skrijemo, tako da smo nekako uspjeli tu noć provesti tamo. Međutim, došao je 20.11. ujutro, vidjeli smo da u biti cijelu noć su oni prozivali neke dečke, odvodili ih, ti se nisu dečki više niti vratili. Stalno je dolazila ta njihova vojska, njihovi liječnici, kontrolirali su rane na ranjenicima. Mislim, to je bilo prestrašno, noć koja eto, je ostala nekako upamćena i nikad nećemo zaboraviti. Došlo je jutro kada smo morali izaći iz tog skloništa bolnice gdje su bili ranjenici. Ranjenike su nosili na nosilima, mi smo morali izlaziti van, svi su rekli morate van. Evo, doktorica Bosanac, samo to nisam rekla, doktorica Bosanac nas je spasila da ne moramo 19. otići na Velepromet, jer ni danas ne smijem zamisliti šta bi nam se dogodilo da smo tamo završili. Tako da evo, na neki način ipak nas tri ženske smo, ajmo reći, spašene. Znači, to jutro smo mi izlazili van i onda smo vidjeli da Šljivančanin stoji ispred izlaza bolnice i da odvaja muškarce i žene i djecu manju. Došli smo mi na red, on je odmah pokazao na Igora da Igor mora ići sa ovim dečkima, znači sa odraslima, a mi da idemo u dvorište. Ja sam se njemu obratila i rekla sam zašto njega odvajate, on je još dijete, ima samo 16 godina, mi ćemo to gospođo sve provjeriti. A ja nisam mu se mogla suprotstaviti tamo na izlazu. Uspjeli smo samo, Igor nam je dao tu torbu u koju smo stavili par sitnica, ja sam njemu dala nešto novaca i dala sam mu zdravstvenu iskaznicu da se ipak vidi da on još uvijek nije ni osobnu imao, znači da se vidi koliko ima godina. A to je bio posljednji susret s njim, nismo se uspjeli niti pozdraviti. Mi smo ostali u tom dijelu Vukovarske bolnice do negdje do 13 sati kada su došli po nas da idemo u autobuse i da idemo negdje dalje. Mislim, mi još uvijek nismo znali gdje idemo, jel? Niko nam nije rekao ni gdje ćemo završiti, negdje. Jedino su oni govorili kao da možemo ostati u Vukovaru ako želimo. Ako želimo u Hrvatsku, da nas u Hrvatskoj više niko ne želi. Tako da idemo kao na svoju odgovornost. Vozili su nas po onim ruševinama, okolo su bili mrtvi ljudi, ležali po cesti, po ulici. Došli smo opet na to naše sajmište, mi smo živjeli na sajmištu, tamo do Veleprometa, autobusi su se zaustavili. Bilo nas je malo strah da neće neko ući u te naše autobuse, međutim nije niko ušao. Krenuli smo dalje prema Negoslavcima, prošli smo Negoslavce, ajde, nismo se ni tu zaustavljali. Kad smo prošli Negoslavce, onda smo se zaustavili i onda su počeli ulaziti u autobuse ovi koji su došli promatrači, znači onim bijelim uniformama, i sve ulazili su u autobuse i onda su ostali začuđeni kako to da su u autobusima samo žene i djeca. Onda smo mi njima rekli da su muškarce odveli još ujutro iz bolnice. Tako da oni isto kao nisu, valjda nisu znali da su muškarce odveli. Jel? Da, bilo im tada vjerojatno jasno da su oni određeni za ubojstvo, da će ih pobiti. Upravo tako, da. I onda ajde, tu su nam rekli, onda ajde vi svi koji znate za nekoga, znači prvo upišite vaše, a onda ako znate još za nekoga stavite na papir da se ipak vidi ko su ti muškarci, dečki, ranjenici ili već ko su bili, da napišete da znamo makar imena tih ljudi koji su odvedeni. Tako da smo mi došli do tih nekih spiskova, njima predali i onda smo nastavili dalje, završili u Sremskoj Mitrovici. Tu smo proveli noć,
Ujutro su nas pustili da odemo do vojarne, to je bilo u sklopu vojarne, da odemo u vojarnu da se umijemo ili ne znam, operemo i odemo na WC. U stvari 24 sata nismo bili ni na WC-u, nismo imali ni potrebe. Pa su poslije nas preko Bosne vozili, tamo su kamenovali ona vozila gdje su bili ranjenici, a mi smo uspjeli nekako iz jednih autobusa ući u naše autobuse da bi na kraju završili u Đakovo. Onda možete misliti koji smo mi put prošli da bi na kraju došli u Đakovo, koji je pa udaljen, sati, udaljen od Vukovara 20 km, što se kaže. Upravo malo tako. Više. Ja. Međutim, ni tu nismo mogli biti dugo, jer su već avioni nadljetali iznad Đakova, mislim, da li su htjeli bombardirati ili ne, ali uglavnom su nas zastrašili. Mi smo se ponovo vratili u naše autobuse i onda smo završili u Đurđevcu. Da, ajde idemo sad vratiti se malo na proste gospođo Irena, na smrt vašega muža da. Petra, zvali su ga svi srednji da. Bojler, hrabrog Jeste. Branitelja. Dakle, on je bio ranjen, ali je izišao iz podruma i rekao idem nastaviti borbu i stradao je. Da, on je 28.9. je bio ranjen u ruku i doktorica Bosanac je njemu rekla pa Petre dođi u bolnicu, malo se odmori, ono, ali on to nije želio, on je došao kod nas u sklonište i bio je tamo s nama. Međutim, kako su dečki dolazili, obilazili ga svaki dan, on je tražio od njih da donese njegovu motorolu, da on vidi šta se događa na terenu. Oni u tom trenutku kad su njemu 2.10. donijeli tu motorolu, on je istog trenutka saznao šta se događa na sajmištu i on je rekao ja ne mogu ovdje sjediti u skloništu, ja moram ići na tu prvu crtu gdje je taj njegov punkt bio. I on je došao tamo, bio je žestoki napad jer na sajmištu su se u biti vodile borbe prsa u prsa. Tenkovi su prošli, oni su, dečki su ih zaustavili, međutim nisu valjda vidjeli da je jedan tenk otišao u jedno dvorište. I kako su oni, to se sve smirilo, oni su izašli van, naravno moj suprug je uvijek kao zapovjednik išao prvi i on je izašao van i Rafal sa tog tenka ga je pokosio. On je još bio živ kad su ga odveli u bolnicu, međutim doktor Njavro ga je pokušao operirati, ali nije uspio. Imao je valjda Rafa i taj trenutak vašeg dolaska u bolnicu je potresan gdje vi zapravo morate vidjeti da je gotovo i brojni mrtvi. Pa, nas su onda, mislim, mi smo htjeli vidjeti njega, jel? Molili smo ako možemo doći, pa smo Igor i ja išli do bolnice, dečki su nas odvezli do bolnice. Taj dan je bilo jako, jako puno mrtvih, to je stvarno bio težak dan, taj 2.10. I onda su nas samo zamolili da malo sačekamo dok sahrane jedan dio posmrtnih ostataka, da bi nas onda odveli preko puta bolnice da vidimo tijelo. I mi smo došli, on je imao, dečki su mu već napravili drveni sanduk na kojem je pisalo ime i mi smo ga vidjeli onako, ja kažem uvijek, ostaće mi ta slika kao da spava. Jer vjerojatno, mislim, normalno lice mu nije bilo ništa oštećeno, tako da je bio stvarno kao da spava. Igor je kod njegovog sanduka obećao da će se on osvetiti, a međutim, osveta je došla sasvim sa druge strane, baš na njemu su se osvetili na najokrutniji način. Da, i kako jer je to upravo bilo? Kako je bilo stradanje vašega sina Igora, dakle maloljetnika kojeg su vam doslovce taj zločinac Slivančanin uzeo ispred vaših očiju? Da, pa znate šta, mi prvo nismo ni znali gdje su oni odvedeni. Ja sam, nakon kad smo došli u Rijeku, ja sam dobila pismo od Žarka Kojića koji je pušten sa Ovčare i on je nama napisao da Igor isto trebao biti pušten, da je bio izdvojen ispred hangara i da je trebao biti pušten zajedno s njima. Međutim, jedan naš susjed je došao i pokazao da na njega da on ne može biti pušten, da je on sin Ustaše i da ga moraju vratiti u hangar. Znate li znate li vi tko je taj? Pa čovjek. Ja znam, to je nažalost susjed koji je živio od 100-200 metara od naše zgrade, tako nam je bar Žarko objasnio da se zove Pero. Ja sam poslije čak saznala i prezime Akik,
ali nikad nismo u biti mogli doći ni do njega, ni čak sumnjamo kad smo sljedeće godine, znači kad je bila ekshumacija 97. i 98. kad smo došli u Vukovar da ekshumiramo supruga, jer kako od mojih roditelja je kuća blizu moje zgrade gdje sam ja živjela, mi smo bili u toj kući i kćer i ja smo izašli van na ulicu malo da izađemo van i ona je meni rekla da je on prošao jedno dva puta biciklom ispred nas. Ja ga nisam prepoznala, ona je rekla mama da to je taj Pero, kaže, koji je pokazao. Znači on je dva puta prošao ispred nas da se uvjeri da smo to stvarno mi. Ali da. Evo, njemu nije valjda, ne znam, ni suđeno, ni ništa. Znate kako kažu, vi trebate podnijeti privatnu tužbu protiv njega. Ja ne mogu podnijeti privatnu tužbu protiv nekoga za koga ja nisam sigurna. Da sam ja to vidjela, ja bi to napravila. Ali znate kako je to, kad vi niste to, kad ste vi to čuli da je to bilo, onda je to sasvim nešto drugo. Da. Evo gospođo, recite. Neka vas još kažem, nama, ja ne mogu, možda će Nikola ovdje nešto moći reći. Evo. Neka vas... Nikola puno toga zna i Nikola je puno toga meni ispričao i ja pozdravljam Nikolu i on je meni stvarno puno toga razjasnio i kad sam čula kako mi je Igor stradao, ne smijem niti razmišljati. Dobro, neka vas i dalje s nama. Evo, gospodine Kajkiću, što vi možete reći o ovim slučajima? Evo, muž je stradao u borbama, ali ovako ubojstvo sina... Irena Bog, evo, mi smo u stalnom kontaktu i da. Čujemo se tako kad nešto ima. No, čovjek, to je točno, jel? To je točno da je Igor dva puta bio izvođen ispred hangara. To su mi svjedočila tri živuća čovjeka Srbina. Među njima jedan živi u Vukovaru, on se zove Mirko Ljubišić. Dvojica žive izvan Hrvatske, u kontaktu sam i s njima. A između ostalog i spomenula Irena i Žarka Kojića. Žarko Kojić u svojoj izjavi 92. godine u policijskoj upravi Zagrebačkoj je dao jednu opširnu, tada se najbolje sjećao izjave, gdje je citirao da, to Irena zna, ja sam to njoj rekao, da je izvjesni Milorad Pejić došao do njega sa još dvojicom, sa njim su bili Stević Zoran i još Čevo, još jedan dečko, i rekli su ovaj ne može, njemu je tata ustaša, uhvatio ga je za ovratnik oko vrata i vratio ga je unutra. Nakon toga je ponovno Igor izveden van i ponovno stavljen u grupu tih ljudi gdje su bili Dragutin Birhofer, Vilin Karlović, Stjepan Gučević, Emil Čakalić i Žarko Kojić koji tome ponovno svjedoči. Ali tome svjedoče i ovi ljudi neki koji su ovdje navedeni, jel? Koji su spašeni. On ponovno se vraća i pita tko je njega vratio. Nemoj da ga ja moram još treći put vraćati. To je rekao Milorad Pejić. Recimo taj Milorad Pejić danas živi u Londonu, na slobodi i tako dalje. Ovo mi je istina, pazite, ovo nije rekla jedna osoba. Je li tada taj Milorad Pejić znao što se događa za one koji nisu izdvojeni? Pa naravno da je znao. To znači Ovčara. Pa to je se već događalo na Ovčari. Aha, već to je bilo ubijaju. U hangaru. Uh-huh. Mislim, Irena zna, ja sam Ireni pričao, to je bilo u hangaru. U hangaru su oni njih tukli. I iz hangara je recimo, evo, Dragutina Birhofera spasio Goran Ivanković. Vilima Karlović je spasio Petković. Stjepana Gunčevića je spasio Mirko Ljubišić zvani Četnik koji živi u Vukovaru. Emila Čakalića je spasio Stevan Zorić Čevo. Žarka Kojića je spasio Aleksandar Guja. Danas promijenio prezime Mihajlovski, a i o njemu ću tijekom emisije nešto reći. On živi u Kanadi i on je bio svjedok suradnik u haškom procesu. Dakle, ovo je vrlo važno znati. Dakle, bilo je tih Srba koji su zbilja, evo, neke ispasili. Pa da, jesu. Evo, jesu. To znači, kao što je trebao je pohvaliti, a onda ima i tih koji su učinili suprotno. Pa ima, evo, mislim, kad pogledate to sad sve, ja znam da je Ireni teško. Danas je 20 i u ovo vrijeme, pazite, u ovo vrijeme su oni njih izvodili i streljali. Evo, u ovo vrijeme današnji su oni njih, datum. Da, na današnji datum, prije 29 godina, su oni njih tukli, zlostavljali, vrijeđali, ponižavali, stavljali u te traktorske prikolice, isto je bio mrak, jel, isto je bilo hladno i vozili su ih na, ne znam, udaljenost od 2000 metara i streljali. Ali evo, Irena može posvjedočiti, mi smo razgovarali, ona ima
kćerku blizanku, je li tako, Irena, sa Igorom. Sa Igorom. Da, ovo je bitno možda da slušatelji čuju, da vide koja je to povezanost. U tom trenutku kad se događao ratni zločin na Ovčari 20.11. Evo, Irena to može posvjedočiti. Da, evo, Irena, što je bilo, možete reći. Pa vidite, to kada se sve događalo, moja kćer je normalno to najteže preživ, mislim, mada je i starija kćer, Sandra isto, to svi smo mi to teško proživljavali, nismo znali sudbinu Igora, ali Silvija je osjetila da se nešto događa sa Igorom. Kad smo došli na Krk, u noći je sanjala, ona je sanjala da se puca u nju, a ujutro kad se ustala, ona je osjetila na tim mjestima da ima bolove, da to nju boli. Znači, ona je osjetila točno sve što su njemu radili. Eto, da, mislim, da, to je potresno, to je velika povezanost blizanaca i normalno, i da je njoj i na današnji dan da je njoj najteže. Mislim, svima nama je teško, ali je njoj da. Sigurno najteže. A vas još ovo pitati, draga naša heroina i majka, draga Irena Kačić, nikad vam nitko ne može nadoknati muža i sina, o tome ne treba ni razgovarati. Ali što bi za vas bila neka utjeha, neko zadovoljenje pravde, kad bi možda još neki dodatni kamen sišao vama sa srca, što bi se trebalo dogoditi? Pa ja samo želim da neki su dobili kao neke sitne kazne, ali ja bih htjela da svi oni koji su sudjelovali u tom zločinu, ne samo na mome sinu, nego na svima ostalima, da konačno ih se dovede pravdi i da zasluže onu kaznu koju zaslužuju. A isto tako mi je velika želja da i one obitelji koje još uvijek traže svoje najmilije, a vi znate da i sa Ovčare još traže 50-ak, 60-ak osoba, da nađu tijela tih svojih najdražih, da ih sahrane, jer onog trenutka kada sam ja Igora sahranila, meni je sasvim se promijenio život. Ja sam znala sada gdje je on, ja sam znala da imam gdje zapaliti svijeću. Sljedeće godine smo i njegovog oca sahranili u istu grobnicu, tako da oni počivaju jedan i drugi, njihova tijela. Naravno, oni su... Ja duše se nadam, su na nebesima, da. E, upravo tako, da, da. I tako da uvijek imam gdje zapaliti svijeću, doći i pomoliti se za njihove duše, i to mi daje moj mir, i tako želim i svim obiteljima da jednog dana nađu svoj mir. Evo, to mi je najveća želja, kažem, ja sam upravo tako našao svoj mir. Evo, hvala vam puno. Onog trenutka kad smo ga sahranili, ja njega više nisam sanjala, niti u dronjcima, a do onda jesam. Dolazio, ja sam ga vidjela u snovima, došao je sav poderan, gladan, a poslije toga ja njega sanjam onako, jer onda kad smo išli na identifikaciju, mene su pitali da ja hoću vidjeti tijelo, ja sam ne, reka sam ne, ja hoću svog sina da mi ostane u sjećanju onakav kakav je bio kad je odlazio. Evo, dobro. To... I tako da evo, tu sam našla svoj mir, kažem, sa svojim kćerima, imam još tri unuke i ja živim za njih, i od samog početka sam shvatila da imam za koga živjeti, i to mi daje snagu, i dan danas mi to daje snagu. Hvala vam puno za sve to što nosite ranu u ime tisuća drugih, i budite ustrajni u molitvi. Izbiljavo paradoks da danas majke, da danas obitelji će biti pod navodnicima mirni samo da nađu barem mrtve svoje. Bila je s nama, dakle, Irena Kačić. Hvala vam, pozdravite još jedan put Vukovar, čuvajte se. E, hvala i vama, i pozdrav svim vašim slušateljima, a Nikoli poseban pozdrav. Boži i vam blagoslov. Naravno. Nastavljamo dalje razgovor. Irena, svako dobro. Hvala vam lijepa. Evo, gospodine Kajkiću, pa zar je uistinu to previše da danas ljudi progovore i kažu, evo, ovdje u ovoj jami, u ovoj šupi smo zakopali tijela tih ljudi. Kako mogu ti ljudi, zločinci, spavati sa svojom ženom, sa svojom djecom, boraviti u kući, blagovati, slaviti nekakve i Božiće čak pravoslavne ili ne znam nija koje, a šutjeti o takvom zločinu. Da jedna ovakva majka može svog 16-godišnjeg sina naći barem mrtva. Prije nego što vam odgovorim na to vaše pitanje, htio bih reći,
Ja vjerujem da nakon ovog svjedočanstva kojeg je sad rekla Irena Kačić, da će mnogi koji su mi postavili pitanje šta ti to treba, da, zašto to radiš, zašto se izlažeš, zašto trpiš, zašto si dopustio da te na taj način drugi povrijede, da će im biti jasno. Kako ne poduzeti ništa kad vam jedna majka koja je sad svjedočila, dođe ili priđe k vama i kaže, molim te, jel možeš nešto učiniti? Da. Ako tko ovu majku i ovu heroinu može odbiti nakon takve zamolbe i niz drugih majke i očeva, braće i sestara, ja mu se divim. Međutim, ovo je nemoguće odbiti i zato čovjeka ponese, a Bog odabere ljude koji mogu nositi taj križ, koji su vični, koji su sposobni, koji su hrabri i odlučni da se nose s takvim stvarima i izazovima. Bog nađe put i našao je ovdje put. I ovdje je našao put. Pitali ste me kako... Da, šute. Kako se ponašaju. Pa gledajte, ja sam razgovarao sa velikim zločincima. Ja mislim da ne postoji čovjek na ovim prostorima, evo ajmo to tako reći, bivše Jugoslavije, u mom položaju nekakvog istražitelja ili u mom položaju da je privatno ili pripremajući se, snimajući film o Ovčaru, neispričanu priču, da je razgovarao sa toliko puno zločestih ljudi koji su počinili toliko zla obično malom čovjeku. Ja sam kod njih rijetki našao prostor kajanja. Rijetki. To je zbilja nevjerojatno. Evo, jedan je uhapšen nedavno, ovaj Vojo Krstić. On je izrazio jednu malu dozu kajanja i rekao je, nemoj nikome ništa govoriti. Ja sam i tuko, ja sam izlostavljao, sramota, ja sam pucao u njih. Ja sam ih ubio. Da. To su ljudi s kojima sam ja radio, to su ljudi koje sam ja poznao i sramota me. Ali pusti me da živim, nemoj govoriti moje obitelji, pusti me da živim dok me ne uhapsite. Kad me uhapsite, ja ću reći sve kako je. Evo, on je jedan od rijetkih i još jedan je bio koji još uvijek nije uhapšen, što mi je čudno, jel? Ja iskreno vjerujem da hoće. Isto je izrazio žaljenje i razočaranje s tim što je radio, ali evo, možda će za vaše slušatelje biti, on je odao, izdao ili rekao istinu o zlu koju je počinio njegov brat koji danas živi u Londonu. Ne, vrat, znači, brat je odao brata. Da je on ubojica. Da, jer je to činio pored njega. Uh-huh. I znate, teško je se svaki dan nositi s tim. Nije to lako. Da, nije to lako. Vi se i budite, idete leći s tim. Koliko god, puno je tu informacija, puno je tu imena. I vi kako god to pokušali zaboraviti, kako god vidite Irenu Kačić, kako god vidite Vilima Karlovića, Hajdara Dodaja, kako god vidite, ne znam, evo, ja sam dobar sa puno ljudi u Vukovaru čije obitelji su ostale bez jednog ili dva ili više članova obitelji u tom, nažalost, okrutnom ratu. I kada vidite njih, vraćaju vam se slike svih tih zločestih ljudi, zločinaca s kojima sam ja po Srbiji, po Bosni i Hercegovini, po svijetu razgovarao i došao do istine. I malo ćemo kasnije još o tim svjedočanstvima, malo ćemo se osvježiti. Vi ste izabrali pjesmu Vukovar u ime svetom. Dragi slušatelji, s nama u studiju izravno iz Vukovara pristigao gospodin Nikola Kajkić, čovjek koji radi posao za, rekao bih, dvadesetoricu onih koji su za to plaćeni, ali to ne čine. Radi to iz ljubavi, istine, iz pravdi, što reče, zbog ovih majki koje i danas plaču za svojim najmilijima. Čućemo tu pjesmu, nakon toga ćemo u emisiju uključiti jednog nevjerojatnog čovjeka sa nevjerojatnim svjedočanstvom, Hajdara Dodaja, pa ostanite uz nas. Jedan grad prošao je patnje, strah i ja, ljubav i vjera, snaga su mu sva, pokleknuo nije nikada. Ime toga grada nadom sja, dok Dunav i Vuka grle ga.
novi dani stižu kao neba dar. Blagoslovljen ti si Vukovar, Vukovaru ime sveto. Rane za Hrvatsku volio si ti. Dragi nam ljudi otišli su, eto, na ušću Vuke križ podsjeća na njih. Živi jedan grad, prošao je patnje, strah i ja. Novi dani stižu kao neba dar, blagoslovljen ti si Vukovar. Vukovaru ime sveto, rane za Hrvatsku volio si ti. Otišli su, eto, na ušću Vuke križ, Vukovaru ime sveto. Rane za Hrvatsku volio si ti. Dragi nam ljudi, otišli su, eto, na ušću Vuke križ, podsjeća na njih. Krasna pjesma, konstatirali smo sva trojica ovdje, i Anton i Nikola i ja, a vjerujem i vi dragi naši slušatelji koji ste s nama u ovoj, jedno rekao bih, zbilja iznimnoj emisiji, gdje slušamo one koji govore istinu, ma koliko ona bila teška, bolna, pa koliko i danas nosila na neki način diskreditaciju i odbačenost u društvu. U studiju i dalje s nama Nikola Kajkić. Čuli smo majku Irenu Kačić, s nama će uskoro biti i Hajdar Dodaj. Gospodine Kajkić, malo prije je gospođa Kačić spomenula prezime jedno Aki, koji je navodno, vjerojatno, prema svjedočenjima njezinog sina izveo i rekao on je za Ovčare, on je da ga se ubije zato što mu je otac bio branitelj, on su to zvali Ustaša. Pa gdje ti ljudi žive? Gdje su oni sada? Petar Akik. Akik. On živi u Vukovaru i radi u komunalnom poduzeću Komunalac. Znači normalno radi? Da, normalno radi. Pa kako je to moguće u državi koja se kune svaki dan u pravni poredak? U ovoj državi je sve moguće. A gledajte, kako je moguće? Nedavno su uhićena trojica ratnih zločinaca iz Negoslavaca, koji 29 godina lijepo i uredno žive, primaju plaće i rade u Vukovaru. Rade. Puno djece u Vukovaru ne radi. I u Slavoniji. Da, oni su radili. Posao, da. Da. Nakon 20 godina ih neko hapsi, a istovremeno Srpska demokratska zajednica, Pupovac, Stanimirović i Jeckov održavaju konferenciju. Negoslavci mi kažu oni su nevini. Kad netko može znati da je on nevin, razumijete, dok da, postupak ne okonča. Evo, to je samo... Ali o imenima i o cijelom tom događaju na Ovčari ću ja ispričat kad vi kažete da, kad mi date... Da, evo, možda ćemo nakon Hajdara. Ajde, recite mi kratko o vašem uhićenju koje je bilo nedavno svježi događaj na granici kad ste se vraćali Srbije, to kad se vlast čudila na čelu sa gospodinom Plenkovićem, šta to u policajac suspendirani radi u Srbiji? Da, ja ću vam reći, znači, ja sam ne samo... istražio ratni zločin na Ovčari i još neke druge, recimo ja sam otkrio počinitelje i podnio kaznenu prijavu i za malu Martinu Štefančić 4 godine, njezinu baku. Znači to je hrvatska obitelj, dijete sa 4 godine ubijeno je sa 6 metaka iz pištolja. Nakon 29 godina, 8 godina otkrio sam i prijavio sam tko je to napravio. Međutim, kada govorimo, kad podvučemo crtu i kada gledamo te počinitelje o kojima konstantno i stalno govorimo i koji žive, većina njih živi tu.
bez, kako ste rekli, bez ikakvog žaljenja ili izražavanja nekakvog kanjanja za ono što su činili. Stvarno, onaj ko ne živi u Vukovaru, postavlja se pitanje da li je moguće da netko može gledati takvog čovjeka, da ga sam osobno ne kazni. Znate, evo, to je ono što svi postavljamo pitanje i na to nitko ne može dati odgovor. Znate, jer jednostavno na to nema odgovora, jer mi kao narod nismo nasilni. Mi kao narod nismo ljudi koji želimo kažnjavati nekoga. Kako je Rena rekla, ja da sam to vidjela, ja bi to prijavila, ja bi ga kaznio. Nego to što ga je netko drugi vidio, evo, ja ne želim. Jel? I tako mnogi Vukovarci, članovi obitelji, oni koji su ubijeni, razmišljaju. Da li je to dobro, nije dobro, ne znam. Jel? Ali gledajte, zakazale su institucije. Da. Zakazale su institucije. Čiji je to posao? Moram sad reći, evo, spomenuli ste moje uhićenje u Srbiji. Ja sam išao u Srbiju na sastanak sa Florence Hartman. To je haška glasnogovornica Haškog suda za vrijeme dok je tužiteljica bila Carla Del Ponte, a održao je se sastanak u Fondu za humanitarno pravo u Beogradu, a s njom je došao iz Francuske, iz Pariza, doletio i Thomas Jones Lee, koji je bio haški istražitelj. Da. Mi smo na sastanku bili nekih 4 sata prijateljski razgovarali i ona meni kaže: dobro Nikola, kakav ste vi to narod? Kakve su to vaše službe? Kakva je to vaša vlada? Ja sam bila glasnogovornica u Haškom sudu, radila sam u Haškom sudu, odnosno kada je se sudilo Šljivančanu, Mrkšiću i Radiću. Ta optužnica je trebala biti proširena na još puno desetaka ljudi. Vi niste imali ni svog pravnog savjetnika koji bi savjetovao sud, odnosno koji bi zastupao Hrvatsku. Vi niste imali svoje prijedloge, a na posljedku kad su ih oni bijedno malo osudili za ništa, u stvari sa malo kazne osudili, Hrvatska nikada nije od Haškog suda preuzela predmet. I onda se, gledajte, vlast u Hrvatskoj uopće ne bavi s tim što su mene srpska tajna služba uhapsila na Bajakovu, to jest na Batrovcima, ispitivala isključivo predmet u Ovčara. Uh-huh. Isključivo, to je službena tajna, o tome oni mene ne smiju ispitivati. Razumijete? Da država Hrvatska nije poslala ni protestnu notu, nije ni na koji način odlučila reagirati, pozvati veleposlanika srpskog u Zagrebu na razgovor, ne. Nego je se veliki Plenković na to smijao. Ali ja se čudim hrvatskom narodu što takvu osobu uopće može podržavati. Razumijete, kada se on na sve te naše institucije, na njihov nerad ili loš rad, sa smješkom arogantno osvrće, a gledajte, pred nama, pred nosom je brojni dokazi prolaze da sustav ne funkcionira, da nam je država troma, neučinkovita i da su ljudi općenito razočarani na to sve. To je istina, znate. Da. I kako idu ti vaši uspjesi pod navodnicima? Koliko je po vašim istragama tih ljudi privedeno i koji će biti izvedeni pred pravdu, a koliko još čeka? Ima li neka brojka? Evo ovako, gledajte, nedavno su privedeni prvo Vojo Ivčević, između ostalog Vojo Ivčević, privedeno je njih 11, pušteno je njih 9, zadržana su 2. Zadržan je u stvari pritvor je stavljen Vojo Krstić, u pritvor je stavljen Draženko Đokić zvani Tarzan. I nakon par dana u pritvor je u Osijek stavljen i Milivoj Đorđević. Ovi koji su između ostalih 9 koji su s njima uhićeni su pušteni. Svi ti ljudi, sve te ljude sam ja pronašao, njih nikad niko nije ispitivao. Ja sam s njima prvi obavio razgovore, oformio spis i stavio to njihove izjave stavio u spis. Ali ne znam, je li imate sad poziv? Da, da. Evo teško uspostavljamo vezu, baš sam htio reći. Ne znam šta je problemi s pozivom za Švicarsku. Da. Vjerujem da će se nama uspjeti onda Hajdar dodaj. Poslao sam broj da on proba nas. Neke su poteškoće. Ne znamo točno što je. Antun pokušava. Pa pozvaćemo Hajdara da nas on javi, da. Pa ćemo riješiti na neki način, bar na tako da bude prisutan. Mnogi se pitaju tko je počinio ratni zločin na Ovčari. Što se dogodilo, znate? Gledajte, kada kažete jednom Hrvatu da do 2017. godine ili 26 godina nakon okrutnog ratnog zločina na Ovčari je ubijeno 278 ljudi, nikada DORH niti policija nisu otvorili istragu, to je normalnom Hrvatu čudno i nevjerojatno za povjerovati. Međutim, još čudnije kada u sve to
ja vam dostavljam dokumentaciju da su oni zločinci koji su činili taj zločin još uvijek na prostoru Hrvatske. Da. I šetaju slobodno i rade, da, što vi kažete. Zrazi. Gledajte, i sa pet autobusa su ratni ranjenici i civili iz Vukovarske bolnice sa jednom zadrškom u Veleprometu gdje su ih tukli, izlostavljali i maltretirali, sprovelo do Ovčare. Tu su izlazili iz autobusa, uzimali su im stvari, tukli su ih, uzimali su im vrijedne predmete i cijelo vrijeme govoreći gotovi ste, bit ćete ubijeni. Ti ljudi koji su ulazili u hangar, naši ljudi, su znali šta ih čeka. U hangaru je vladao pravi pakao. Tamo su tukli, zlostavljali naše ljude, upravo oni koji su uhapšeni iz Negoslavaca, još njih, ja ću ih nabrojati. Sve do trenutka, a to je bilo negdje oko 18.30, kada je došla naredba, s obzirom da je se od 18 do 18.30 u portirnici pored hangara Ovčare održavao sastanak na kojem bi bio Mrkšić, Šljivančanin, Radić, Stanko Vujanović, Mirljo Vujović, još neki lokalni Srbi koji su bili uključeni u taj zločin, jel? U jednom trenutku, znači oni završavaju taj sastanak i daje se naredba da ih se u međuvremenu iskopana i rupa, da se sve te naše ljude u grupama po 20 krene, da, sa vožnjom do masovne grobnice. Evo, s nama bi sada trebao biti gospodin Hajdar Dodaj. Čini mi se da u zadnje vrijeme kad god najavimo neke posebne goste da imamo problema s telefonskim linijima, je li netko čini sabotažu, ne znamo. Hvala si Marija, gospodine Dodaj. Poštovanje, hvala Isus i Marija vama i vašim slušalcima. Evo, lijepo smo došli do vas. Htio pozdraviti gospodina Nikolu. Bok Nikola. Bok, Hajdar, kako si? Eto ga. Dobro. Nevjerojatno je da, baš sam to čitao danas pripremajući se i ovih dana za ovu emisiju, kaže mnogi branitelji, zaslužni, veliki heroji, nema ih puno u javnosti. Jedan ste od njih i vi, gospodine Hajdare Dodaj, Albanac ste, sada ste i katolik i tako dalje. Kako ste se vi zatekli na hrvatskoj strani u Vukovaru? To je zanimljiva priča, pa probajmo prvo ukratko to ispričati. Kako ste prebjegli, što se događalo? Pa ja sam inače ovoga dva puta bježao iz one vojske, ali sam uvijek bio uhvaćen. Pa mi smo ovoga, ta moja jedinica koja je išla prema Vukovaru, došli smo do Sremske Mitrovice i tam smo formirali tu jednu jedinicu, onda bi nam držali političke govore kako oni nemaju ništa protiv hrvatskog naroda, da idemo prema Vukovaru, da idemo osloboditi hrvatski narod, da idemo uništiti oko 20.000 ustaša, 100 plaćenika, Rumuna, Kurda, Albanaca, sa sviju strana su spomenuli. I onda su nas poslali jednostavno prema Vukovaru. Došli smo do jedne predgrađe Vukovara, to se zove Dubrava. To je bilo neko poljoprivredno dobro tako. I onda smo, ta jedinica je presjekla Bogdanovci, Lužac, put između Bogdanovca Bogdanovci, Lužac prema Vukovaru. Međutim, ja to više nisam mogao jednostavno gledati. Družili smo se, ja, ovaj Srećko Ravlija, Zlatko Zlogleđa i Lorenz Duhanaj. Mi smo bili nekako svi skupa i jedan dečko, Hrkić Samir. I tu smo onda rekli ovoga da idemo bježati, da više nećemo biti u toj vojski, da to uopće nije ta Jugoslovenska narodna armija kako su oni nama tuli u vojsci, da je to jednostavno srpska, jer su tamo dolazili dobrovoljci, znači bila je petokraka i kokarda i sve one njihove obilježje što su nosili četnici na sebi. I tako da, pošto je ovaj Lorenz Duhanaj, on je tu iz Marinaca, on je jednostavno gledao sa dvogledom i ugledao je strica svog sa strane Zbora narodne garde i tako da je on poznao taj teren i došli smo do jednog, isto je po nacionalnosti Albanac, taj Jozo Gojani i njegov brat Fanon Gojani se zvao i bratić Lorenz Gojani. Njima smo se predali, jednostavno smo im rekli da više ne želimo biti u toj vojci, malo su oni bili uplašeni kad su nas petoricu vidjeli, svi smo bili naoružani. Da, dobro, rekao, kako nisu pucali na vas, čudi me to.
Jeste nešto vi... Pa ono, bili su u toj zoni blizu, a tu je, malte ne, bili su neki 300 metara od vojske. Uh-huh. Bili na položaju ovako, držali su taj dio. Ali, eto, slučajem se desilo da od Lorenca i od mog bratića su žene sestrične i tak smo onda još bolje bili povezani. Uh-huh. Jednostavno nas javio je gardi da bježe 5 vojnika, da ne pucaju na nas i tak smo došli do garde i tu su nas dečke ono izljubili, bili su sretni kad su vidjeli ovoga da se predajemo i došli smo do policijske postaje, tu nas je dočekao pokojni načelnik Stipe Pole, ispitivali su nas ono odakle smo, tko smo, šta smo, bojali su se i oni da nismo neka grupa ubačena i tak, dok nisu provjerili odakle smo. Više se nije moglo izaći iz Vukovara i pristupili smo obrani Vukovara. Tako da smo bili svi ono u policiji. Da. Koliko je vama tada godina? Negdje 19 ili tako nešto? 19 godina sam imao, uh-huh, tako je. Dobro. 19 godina sam imao. Od nas petoro koji smo bili ovoga, Srećko Ravlije je ostao bez noge, Lorenc je ostao bez pete, ja i Zlatko Zlogleđa smo završili u zatvor u logoru u Valjevu poslije tog sveg dešavanja. Kako ste vi, kad je obrana Vukovara posustala i kad su vas zarobili, gdje su vas vodili, kako je bio taj proces? Pa da, mi smo ono, svi tražili spas u bolnici ovoga. Došli smo tamo u bolnice i čekali smo taj dan. Odvodili se, najprije su odvajali ženu i djece i starce na jednoj strani nas koji smo mogli hodati, lakše ranjenike su iznosili, postrojili su nas tamo ispred tog zida, uzeli su nam sve stvari što smo imali kod sebe. Sjećam se da je jedan Varaždinac stajao pored mene, policajac koji je došao iz Varaždina, i utrpali su nas u autobuse. Pored mene je sjedio Ivica Horvat, isto policajac iz Vinkovaca, koji je ono stalno, malta ne mogu reći da je vodio brigu o meni, jer smo sjedili skupa onako, uh-huh, u autobusu i krenuli smo onda do vojarne. Ali cijelo vrijeme su znači bili aktivni, redovna vojska, znači Jugoslovenske narodne armije, oni su bili u autobusu kao da su nas pazili i tako. I sjećam se kad bi došli do vojarne, onda su prozivali ljude, izlazili su ljudi van iz autobusa, tukli su ih, premlačivali su ih. To je bilo nešto strašno. Onda bi ulazili četnici, ispitivali su šta ćete sad, izdali su vas vaši. Bili su doktori koji su sjedili u prvim redovima autobusa i onda sjećam se kad je jedan pitao doktora, vi znate najbolje kako se kolju, koliko ste Srba poklali, koliko ste djece srpske zaklali. Sada sjećam, doktor je rekao šta je vama, pa ja sam doktor, ja sam liječio, nisam gledao koje nacionalnosti. I to. I onda je tražio šofera vode, ali bio čovjek u strahu, školovani ljudi, doktori. Nije mu ovaj htio ni vode dati. I onda smo krenuli do Ovčare. Kad smo došli do Ovčare, do tog hangara, ljudi su izlazili van, tukli su ih sa držalicama, kundacima, nogama. To je bilo nešto strašno za vidjeti. Ljudi su bili krvavi, polomljeni, ruku i svega. I sjećam se baš ono kad je taj jedan četnik ulazi unutra u autobus i baš je pitao, ali ima koji Albanac tu među vama, jer je taj striktno tražio koje albanske nacionalnosti. Ja se nisam htio dignut, prvo ono gledam, po govoru me ne može skužit, ime sam mogao promijenut. I htio sam se ja dignuti i taj Ivica Horvat me primio za ruku i rekao je, mali sjedni tu, nemoj se dizat, ubit ćete, gledaj šta rade vani. I sjedio onda... Više puta je postavio to pitanje, ukoliko se ustanovi da ima jedan, cijeli autobus ćemo streljati. Ja sam se digao i rekao sam da sam ja i onda mi je rekao, ti si moj kad izađeš van. Međutim, sreća u tom svemu što je ovaj Kuščević Petar. Uh-huh. Taj dečko je stvarno bio zarobljen od strane hrvatske policije. To je taj što su ga zvali Splića, ali tako, sa Brača. Da, on je Splita, ali njega ono, baš su ga, policajci su ga zarobili, ne. I on je izašao prvi van i ovaj ga četnik udario držalicom po glavi i on je rekao, nemojte mene, kao mene su ustaše zarobili, ja sam vojnik Jugoslovenske narodne armije. On je rekao i adresu gdje je služio vojsku i vojnu poštu, sve je rekao odjednom.
I tu je ovoga pitao, kapetan je jedan stajao Jugoslovenske narodne armije, on je pitao koje li vas ima još ko da je u tim autobusu, onda je pokazao na mene i na Zlatka Zlogliću i na Hrtića Samira i tak da smo se mi tu i uspjeli spasiti. Inače da on to nije rekao i nas bi streljali skupa sa svim ovima braniteljima. I onda kako vam je bilo u tome logoru u Srbiji? Ali stvari u tome sam htio samo reći ovoga kad su nas odvojili van i onda su ovoga, gledao sam tog Ivicu, pa prije toga mi pokazao sliku sa troje djece svoje i on mi je rekao ovako, mali, nikada ja više niti ženu, niti ovo djecu svoju neću vidjeti. I onda sam ga vidio kad su ga tamo tukli, sjeća taj neki Buliđa, on je rekao se da je mesar bio, da je on bio ono najkrvoločniji tamo, on je najviše tukao. I tako da su nas onda odvojili nas sa strane i htio sam reći ovoga da je bilo strašno za vidjeti to. Ljudi su bili premlače. Sjećam se, jedan hrvatski gardista je bio ranjen u ruku, imao zamotanu, taj ga je pitao, Ivane, pa šta si ti, jesi ti Srbin ili Hrvat? I lupio ga je po toj ruci, taj Buliđa mesar, što kaže da je bio. A gdje živi sad taj Bulić, gospodine Kajikić, znate li vi što o njemu? Njemu je suđeno u Beogradu za ratni zločin, umro je. Umro. Je li osuđen? Nije. Nije dovršen proces. Dobro, i onda ajde još nam recite, gospodine Hajdar, što još je važno iz vaše priče? Važno je ovoga što su nas poslali u Negoslavcima, u tim Negoslavcima što sam ja bio jedno 4 dana i tamo su me ispitivali, tu je ležao jedan teško ranjeni hrvatski policajac, inače je čovjek iz Varaždina. Imao sam priliku upoznat njegovu ženu i čer, Mihajla Jurčević se zove, ona u Bjelovaru su došli, tako smo pričali o tome. Ni dan danas nisu našli ovoga posmrtne ostatke od oca. U Negoslavcima je bilo isto civila u tim podrumima, nas su tukli tamo unutra, te su ljude vodili, te su dovodili ljude unutra, to je bilo nešto strašno. I onda sam završio u Beogradu. U Topčider, vojna kasana tamo u Topčideru, tam sam bio pa sam suđen na 5 godina zatvora, 7 mjeseci sam proveo u vojnom istražnom zatvoru u Beogradu, poslije toga su me prebacili u Valjevu, tam sam bio 17 mjeseci, dok je ona velika razmjena bila, ja sam jedini ostao, ovi su svi dečki došli razmjeni što su bili sa mnom. Da, i onda ste preko Skoplja, brat je došao po vas i došli do Zagreba. Onda sam ovoga dobio sa naredbu da moram napustiti, kad je došao onaj Milan Panić, ona mi je djelomično skinuo kazne da moram izaći van, nisam imao kuda, onda sam zvao Ujaka, pošto imam dolje rodbine Ujaka u Đakovici, oni su došli po mene i onda me je brat sačekao u Skoplju i tako sam došao ovoga u Hrvatskoj. Živite sad u Švicarskoj i sigurno se ne može pobjeći od te stvarnosti, te dionice vašeg života. Pa ne može. To je uvijek kad dođu ti dani oko Vukovara i taj mimohod, uvijek se sjetim tih ljudi i ovoga. Ostalo mi je ta slika. Ne mogu vjerovati da ljudi mogu biti toliki ovoga zlikovci, zvijeri, jednostavno zvijeri. Oni su imali toliko mržnju da je to katastrofa. Za primjer, ovome isto Jozgojani isto ne mogu naći posmrtne ostatke. Ovome jednome Dautu, što je isto Albanac, njemu su odrezali glavu, igrali su sa loptom. To je nešto strašno bilo. Mislim, ne mogu vjerovati da je tolika mržnja bila. Da. Oni su došli u Hrvatskoj, radili su zlo. Užas. I danas žive. Koliko ja vama, koliko htjeli... vama, gospodine Dodaj, pomogne o vjera? Vjernik ste, katolik, i kaže, baš dobivam od jedne slušateljice poruku koju je izgovorio blaženi Alojzije Stepinac, neka vas ljubav prema neprijatelju ne odvrati, od ljubavi prema neprijatelju ne odvrati njihova opačina. Dakle, ne smije nas tuđe zlo uništiti u našoj ljubavi prema svakome. Kako vi kao vjernik sve to preživljavate? Pa dosta se dobro nosim s time. Ja imam 3 djece, učim djecu da nikog ne mrze, da nikog ne podcjenjuju. Da ako ne mogu nekome pomoć, nemoj mu ni odmoći, tako ovoga. Dosta, mi smo, dok smo bili u kritičnim situacijama, uvijek smo se Bogu molili. Bože, pomozi nam da što prije izađemo iz ovog pakla. Tako je, tako treba nastaviti. Imate li još nam nešto reći? Pa ništa, imao sam sreće da sam došao, mnogi se nisu vratili, to je žalosno. Mislim, to veliko, htio sam ovo reći, toliko sam se poveselio kad mi je jednom Nikola rekao, ja ću ti
dovješ čovjeka koji vas je držao u podrumu, on dan danas žive u Negoslavcima. Ono, Negoslavci su vam leglo četničkog i terorističkog čina su oni radili tamo. Jeste li vi vidjeli tog čovjeka, svoga krvnika? Nisam ga vidio ovoga, ali objašnjavao sam otprilike gdje bi mogla biti kuća, jer nama su držali cijelo vrijeme svezane oči, znate, pa onda on je to bilo grozno. Evo, hvala vam na sudjelovanju u našoj emisiji, ustrajite i dalje u ljubavi i dobru i svjedočite istinu o stradalima u Vukovaru i Domovinskom ratu. Hvala lijepa. Uvijek ću se, hvala i vama i pozdrav svim vašim gledovcima i slušalcima i posebno Nikoli i svim braniteljima i majkama poginulih hrvatskih branitelja. Bio je to izravno i Švicarske, Hajdar Dodaj, hvala pozdrav, lijepa. Pozdrav, Hajdar. Eto ga. Gospodine Kajkić, što možemo govoriti još o tim imenima? Evo, cijelu večer, i to mi se čini da u hrvatskoj javnosti se malo govori o konkretnim ljudima koji su počinili zla, a nadomah su ruke. Evo, možemo i žao mi je što je Hajdar otišao, on sluša emisiju. Da, sluša. Nisam mu nikad uspio reći kako se zove čovjek koji ga je držao zatočen u Negoslavcima, odnosno kako se zove vlasnik kuće. Evo ga, ekskluziva u ovoj emisiji, to otkrivam. Evo, sad ćemo reći, on se zove Svetislav Vlaškalić i još uvijek živi u Negoslavcima. Znači, Svetislav Vlaškalić. Vlaškalić. I još uvijek živi u Negoslavcima, u podrumu njegove kuće je bio zatvor, on i njegov brat Džoja su bili kao pripadnici, tamo to tako na nekakve vojne policije, to je neka seoska vojna policija bila. Da, da. Oni su krojili život i smrt, mnogi koji su ušli u podrum njihove kuće. Jeste li vi tamo nisu išli? U podrum? Da. Ne, nisam, nikad nije DORH dozvolio da se otvori istraga zbog toga. Da, ali može li se doći u to selo pa čovjek pa možete razgovarati? Doći, ja sam i neki dan bio, ja odem tamo, oni prema meni imaju određeno strahopoštovanje, ali oni znaju da ja znam istinu, razumijete? Mm-hmm. Ali istinu koju ne zanima, koja ne zanima DORH, sud, politiku, razumijete? Mislim, u kojoj državi ima da nakon što su uhićeni ratni zločinci, predstavnici njihovih, politički predstavnici njihovih manjina, njihove manjine, dolaze u to selo i suprotno Ustavu, suprotno odredbama zakona, jer je pravosuđe neovisno, drže konferenciju, osuđuju takav postupak i traže njihovo oslobađanje. Apsurd, to samo u Hrvatskoj, to vam nema ni u Šri Lanci, razumijete, tamo ne postoji pravni sustav. Ali ono što se, kako se kod nas doživljava pravni sustav i kako se radi opstrukcija, nema nigdje. Razumijete, u modernoj i pravno uređenoj zemlji, Pupovac zajedno sa Stanimirovićom i sa ovom gospođom Jeckov, odmah istog trenutka bili uhićeni, da je to se dogodilo u Njemačkoj, da, Austriji. Miješaju se izravno u pa pravni tako, to se zove utjecaj ili opstrukcija rada pravosuđa. Ti ljudi više ne bi mogli biti na slobodi dok se istraga ne okonča. Mislim, smo mi toga svjesni. Razumijete? Vi imate u Negoslavcima Svetislava Vlaškalića koji je bio kod mene, s kojim sam ja razgovarao, koji je meni rekao, da, pa šta? Dakle, oni vjerojatno oni u ti Negoslavcima žive. Niste me razumjeli. Da, on pa je šta, rekao, pa ništa, da, to je normalno. U zatvoru u mojoj kući je prošlo 100 ljudi, pa da. Ja kažem, pa neki nisu zašli živi. To sam razumio, htio sam ovo reći, baš to. On to tako ono, kao da je to normalna stvar, da će oni vjerojatno u tim Negoslavcima i danas žive svijest da su oni neki heroji, nabildani Srbi koji, eto, oni su jedini pravi. Pa gledajte, zavisi kako oni doživljavaju hrvatstvo, ali oni su opsednuti svojim nacionalizmom. Što je bolest, da, svaki da. Nacionalizam bez vjere. Oni su opsednuti svojom mržnjom prema hrvatskom narodu koja datira, nažalost, 62. svjetskog rata. Pa to su mi oni sami pričali. Vi ste nas poklali 45. mi smo vama sad vratili. Mislim, to je apsurd. Netko je zapisao krivu povijest 45. Da, pa se to danas. Ali opet ja kažem, temelj moderne hrvatske države je Domovinski rat. I ja gledam Hrvatsku kao suvremenu državu od Domovinskog rata. Jel, stvaranje samostalnosti, pa na ovamo. Mislim, oni su, to su, gledajte, sad kad rezimiramo i gledamo imena ljudi koji su uhapšeni i koji trebaju biti uhapšeni, to su vam seljaci, težaci koji rade u Vupiku, u lokalnim, ne znam, tvrtkama i tako dalje, ili su u nekakvim mirovinama, koji su u to vrijeme počinjenja ratnog zločina na Ovčari bili pripadnici druge čete Negoslavačkog bataljuna. Tom drugom četom je komandovao Vojo Ivčević, koji danas živi u Negoslavcima, za kojeg ja osobno znam da je činio ratni zločin. Ta druga četa je bila sačinjena od tri voda. Prvi, drugi, treći vod. Prvom vodu je komandovao Draženko Đokić koji je uhapšen, nalazi se u zatvoru. Drugom vodu je komandovao Željko Petrović koji je pobjegao u Australiju. I trećim vodom je komandovao dožupan Vukovarsko-srijemske, a zove se Đorđe Čurči zvani Đoja.
Draženko Đokić Tarzan je bio zadužen za streljanje na Vorgincu. On je radio, bio je tamo, njegov vod je bio tamo. Željko Petrović je bio zadužen sa svojim vodom za transport ili prijevoz zarobljenika, naših ljudi zarobljenika, do jame za streljanje. A dožupan Đorđe Čurčić nije brao kukuruz kako je lagao u medijima, nego je bio zadužen za osiguranje hangara sa svojim ljudima, ispred kojeg hangara je ubijeno 14 ljudi, za koje Đorđe Čurčić mora odgovarati. On prima 24.000 kuna plaću danas, dožupan je kao pripadnik nacionalne manjine, koriste službeni auto 24 sata i ostale blagodati. Čovjek koji je činio 91. godine, a samo ću vam reći to, ovo. To je ono što boli naša stvarnost. Taj čovjek, umjesto da je u zatvoru, on Đorđe Čurčić za hrvatski automobil i prima plaću. Sad ću vam reći kolika je moć bila Đorđeta Čurčića. U jednom trenutku iz autobusa izlaze i dobijaju batine Janja i Ivan Vukojević, bračni par. Ivan Vukojević je bio ranjen, to se nigdje ne spominje. Ovo što vam ja govorim, da, to nema nigdje u zapisima. Ranjen u nogu, iz nekog razloga to nije evidentirano. Ulaze u hangar, Janja primjećuje Đorđeta Čurčića u SMB uniformi sa pištoljem, sa puškom, vidi da ima činove, kapetana, javlja mu se i kaže: Đorđe, evo Ivan, oni se poznaju od prije rata. Đorđe Čurčić dolazi u hangar, izdvaja njih dvoje, dovodi ih ispred hangara, zove, nikoga ne pita da li to smije napraviti. To pokazuje njegovu moć. Da. To pokazuje šta je on tada radio, kakav je zločinac bio. Zove vojnika koji je vozio džip preko puta parkiran i kaže: ovih dvoje ćeš odvesti u Sotin, u osnovnu školu. Reci kapetanu Đorđeviću da sam ih ja poslao i da ih niko ne dira. Ujutru ću doći po njih i odvešću ih preko Srbije u Bosnu. Nemoj slučajno da ih voziš u Modateks ili u Velepromet, ili će tamo biti ubijeni. I na taj način on spašava život Ivanu Janju Vukojeviću. Međutim, ono što je on činio prije i poslije tog spašavanja, njega ne abolira ovaj čin spašavanja obitelji, muže i žene Vukojevića, Ivane i Janje, razumijete? Jer je on poslije sudjelovao zajedno sa svojim drugovima u egzekuciji ovih 14 ljudi oko hangara. Dakle, to znači bio gospodar života i smrti. Pa, gledajte. To ispada tako. Gledajte sad ovo. Recimo, evo, uzet ćemo primjer Stjepana Gunčevića. Mirko Ljubičić, da bi spasio Stjepana Gunčevića, da bi ga izveo iz hangara, morao je kapetana pitati, doći do stola gdje se nalazi spisak, da se upiše Mirko Ljubičić, da je on i ga spasio i da se potpiše. Mirko Ljubičić je bio običan vojnik. Ovdje govori o snazi i utjecaju vojne moći u tom komandnom lancu gospodina ili ratnog zločinca Đorđeta Čurčića, dožupana Vukovarsko-srijemske. I sad vi pogledajte, pa kako sad netko iz političke elite može to Ireni Kačić pogledat u lice i reći da i taj Đorđe Čurčić nije odgovoran za ubojstvo Jean-Michel Nicoliera, Igora Kačića, Damjana Samardžića, Čemala Saitija, Josipa Batarela, Kovačića, Ivana Vulića, to su sve ljudi koji još uvijek tražimo, koji još uvijek nema, koji se vode kao nestali. Jer njih 200 je, pazite, 200 odvedeno i ubijeno na mjesto masovne grobnice danas gdje idemo na Ovčaru, gdje postoji spomenik, to se mjesto zove Vorginac. Okruglo 200. Znači, ne ni 192, ne ni 202. A ja u ovom trenutku neću reći zašto 200, ja znam zašto 200. Cijeli događaj streljanja je po izjavi svjedoka koji živi izvan Republike Hrvatske, bio je prisutan tamo, snimao vojnik iz borbenog vozila, mi ga zovemo Bov, a unutra su sjedili Dokmanović, Hadžić i Jarkan. Postoje indicije i moja saznanja da je to ona snimka koju je Tuđman otkupio 93. godine od Arkana u Belgiji putem vojnih obavještajnih službi. Čitali ste o tome vjerojatno. Da. To je ta snimka. Znači, čovjek koji je vidio snimanje je rekao. Ali gledajte apsurda. Čovjek ili zločinac koji je otkopavao masovnu grobnicu, zove se Cvjetin Jović, živi u Norveškoj. On je hrvatski državljanin, živi u Norveškoj. I Hrvatska 28 godina, 9, ništa nije poduzela da Norveška izruči tog čovjeka. Ili evo korak dalje, nedostaje nam još nekih 70 tijela. 14 ispred hangara. Tih 14 je premjestio Drago Okanović, koji živi u Negoslavcima.
čiji brat je ratni zločinac, živi u Australiji. Taj Drago Okanović je premjestio ovih 14 tijela u Negoslavcima, na Ovčari. Među njima je tijelo Jean-Michel Nicoliera, Kovačića, Vulića i tako dalje. Ja sam 2018. 2019. pisao ministru Božinoviću mailove, zvao i molio da ga se pozove da on pokaže gdje je to zakopao. Nikad nisam dobio odgovor. Nedavno sam u Bujici pokazao snimku Drage Okanovića gdje govori o grobnici. Nikoga još nije zvao. Nevjerojatno. Nikoga još nije zvao. I još nešto što je jako bitno. Ja sam razgovarao u Srbiji sa zločincima koji su premještali masovnu grobnicu, ovu drugu, od 50 i nešto tijela. Nju je premještao Slobodan Cigano, od Cvjetina Jovića, sin Slobodan Jović, koji također živi u Norveškoj. Ali neki koji su danas uhićeni i nalaze se u zatvoru, i oni su premještali. Evo, riješili smo nestali. Riješili smo negdje 70 nestalih, razumijete? Drago Kano iz ovih 14 i imate Slobodana Jovića i još dvojicu koji su danas u Osijeku u zatvoru, oni su premještali zajedno sa ostalim. Stankom Vujanovićom, Miroljubovićom, Borom Latinovićem. Oni su premještali kapetanom Sašom, inače se zvao Cale, nadimak je imao. Razumijete, oni su premjestili. Pa ti ljudi žive tu. I Vojo Mivčević. Treba ih samo zovnuti. Mi ćemo sada pozvati vas, dragi slušatelji, imamo za vas nekoliko samo minuta. Ako imate konkretno pitanje za gospodina Kajkića u našem studiju, nešto reći kratko, ne sad držati izlaganje, možete nas pozvati, otvaramo telefonske linije za vas. Čujete da govorimo o stvarima kojima drugdje, nažalost, ne možemo čuti. I što je sramota da moramo mi praviti te emisije, da nam čovjek vozi iz Vukovara do Međugorja da ovome govori. Dakle, možete pozvati, broj našeg telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387, pa onda 36 653 581. Pozovite, pitajte gospoda Kajića, kratko prokomentirajte i kažite svoj osvrt. Čekamo vas, a mi ćemo nastaviti razgovor dok telefon ne pristigne od naših slušatelja. Dakle, gospodine Kajkiću, negdje ste spomenuli da su svi kao morali pucati kad je bilo to ubojstvo. Zbog čega se to događa i gdje se to događa? Znači, svi oni koji su bili kod hangara, oko hangara ili na mjestu masovne grobnice jedne ili druge, su morali barem jedan metak upaliti pa i u mrtvo tijelo. A parola je bila od komandanta koji im je komandovao u tom trenutku u njihovu vodu, svi pucaju, niko ne odgovara. U biti, u prijevodu to znači da ako ispališ jedan metak, nećeš sutra moći se javiti kao nekakav svjedok, pokajnik, ili si i ti sudjelovao u tom zločinu. Zato je sada među njima zavjet šutnje. Svi se boje zapravo da će drugoga odati. Idemo do slušatelja. Halo. Ja zovem iz Širokog Brijega, zovem se Penava Ljubica. Dobro došli, mi vas čujemo. Ja neću ništa pitati ovoga Kajkića, samo ću mu reći da jako dobro poznam Negoslavce. Jer sam ja tamo živjela 50 godina. Aha. Ne u Negoslavcima, već u Vukovaru. I kakve su vaše uspomene? Moje su uspomene tako gore od njegovih. Kakvi su Negoslavci? Jesu li oni vas protjerali? Što je bilo? Nisu one mene protjerali. Nisam ja živjela ni blizu njih, samo ih jako dobro znam. Puno ih znam i znam njihova razmišljanja. To ja ne mogu tamo naći da ima neko da mi ne bi ga ja nazvala zločincem. Dobro, evo, hvala vam, čuli smo vas, svako vam dobro, pozdrav gospođi Penava. Ako još ima vaših poziva, dragi slušatelji, evo zovite odmah da možete ući u program 036 653 581. Evo, ja ću ispričati jednu anegdotu da vidite kako Božja ruka ima djelovanje u ovome. Izvjesni pukovnik službe bezbednosti Bogoljub Kijanović, za kojeg sam ja putem određenih svojih saznanja došao do potvrđenih saznanja da je on vodio operaciju Ovčara. Znači, on je pukovnik službe bezbednosti. Dobijam njegov broj, on živi u Beogradu, čovjek neki 79-8 godina i tako dalje. Ja ga zovem, desetak puta odbija moj poziv, ne želi razgovarati.
ja mu ostavljam preko supruge broj telefona da mi se javi, prijateljski i tako dalje. Nakon jedno 7, 8, 10 mjeseci on se meni javlja i kaže: volio bi ja s tom porazgovarati, molim te budi sutra u 11 u hotelu Royal u Beogradu. Ja dolazim u hotel Beograd, Royal u Beogradu. Uh-huh. I pozdravljamo se, ljubi on mene i pokazuje mi dokumente gdje se prvi puta u svemu u ovom zločinu spomenju Negoslavčani. On mi nije dao, ali mi je pokazao zapise, dokumente da vojne. Postoje, dakle. I tu sam prvi put izvadio imena ovih u kojima govorimo. Mislim, ja nisam danas neka imena još spomenuo, nije bilo ni vremena. Da. Međutim, ono što je bitno, on meni kaže: sad mi je drago što sam te spasio ispred hangara. On je mene zamijenio sa Hajdar Dodajem. Pitao me koliko imam djece. A. E, to je, razumijete? On nije htio pričati sa mnom, nego je njemu u svom svijesti... Da, vi ste njemu tada bili Dodaj. Da, on je, da. Idemo do slušatelja. Halo? Halo? Izvolite, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Samo bih htjela pozdraviti gospodina Kajkića, jer vrlo dobro znam njegov put i sve njegovo što radi. Gledam Bujicu i Bog mu dao snage i da izdrži ovo i da ostane živ, jer na zubu je ovim današnjim političarima koji su sve zaboravili, ništa ne znaju. A eto, Plenković samo čeka kad će u Brisel, a ostaviti narod. Ja ne znam šta je s narodom, kako se više ne aviza, čemu ovo sve vodi. Dobro, evo, hvala vam, imamo još dosta hvala telefona. Gospođo. Malo ćemo večeras produžiti emisiju, jer čovjek je došao iz Vukovara, a svakako nema Vatikanskog dnevnika još uvijek. Halo? Halo? Izvolite, dobrodošli. Hvaljen Isus, Mario. Uvijek je. Evo, ovako, pozdravljam tebe i tvojeg gosta i stvarno samo ću dvije stvari reći. Odavno nisam čuo od važnijeg i hrabrijeg čovjeka, svaka mu čast. I jedno pitanje za toga gosta. Interesira me što on misli, zašto mi Hrvati, naša država, naši, ne znam ni ja, Duboka, kakva je već država, pa zašto ne pokrenemo te istrage, te, da odjednom da već jednom uđemo u slobodu kao narod, kao ljudi, jer u našem narodu ima prečasti ljudi, evo, dokaze. Tako je. Eto, hvala. Dobro, hvala. Poslije ćemo, to smo dodekle odgovorili, primit ćemo slušatelje. Halo? Halo? Idemo na neku drugu liniju. Halo? Halo? Izvolite, tko je s nama? Hvala Isus i Marija, Igor je iz Županje, ali iz Minhena vas zovem. Pozdrav Minhenu, dobrodošli. Podrijetlom iz Županje. Hvala, slušamo lijepa. Vas. Slušamo vas. Nikola me zna, sam mu kuhao kavu i nisam mogao vjerovati da će on ovako predano za domovinu staviti svoj život i ove istrage, ovo je bolno slušati. Ja sam pod milošću, znači, fra Vatoslav Frkina, koji je bio dugo u Vukovaru i uvijek mi je govorio: moli Igore deseticu krunite za poginule hrvatske branitelje. I u jednom trenutku, znači, ja i molitelnog iskustva, inače sam oženjen od otac četvero male djece, prekrasne, osjetio da ta ekipa naša hrabrih ratnika, znači nisu umrli, oni su živi i toj ekipi se treba ucrtati i molit, i ta ekipa naša na nebu je, može show napraviti veliki, odnosno i ove zlikovce pobuditi im to kajanje, i da mi treba, znači, neku inicijativu, evo Nikoli sam isto bio pisao, da malo jače, znači, molitveni taj dio da, da organiziramo, znači, da recimo, došlo mi je točno, ja sam bio u Vinkovcima u jednoj strašnoj borbi, doktor smo pisali, znači, imao sam iskustvo neba i u tom silnom iskustvu ni šta bolo ni ništa, jednostavno idem u nebo, znači nebo postoji. I onaj bolni susret kad sam bio isto u Vukovaru prije koliko dvije godine, kada ste onaj skup naš gdje se javno govorilo o tim zločinima, bilo je strašno, ali ja tu dimenziju, znači, molite se tako okupimo i da tako pokrenemo, znači da izmolimo kruh. Evo, pukla je linija, nažalost, Minhen smo izgubili, ali idemo negdje drugdje, sve su linije zauzete. Halo? Halo, dobro večer. I vama također.
Ana, je, čestitam vam na velikoj hrabrosti što ste uopće pokrenuli ovakvu emisiju. To je stvarno svaka čast i pohvala kao i vama i vašem gostu da se konačno progovori o nekim istinama za koje se dosta dugo šutjelo, a trebalo je to već i prije reći. Naravno. Da. Odakle vi, Ana, odakle vi zovete? Gdje živite? Ja zovem iz Hrvatske, Župa Rajić. A, iz Hrvatske, dobro. Imate li nešto još reći ili zapitati? Pa, evo, samo pohvaljam, inače vaše su emisije prekrasne, one u prirodi, slušam uvijek i hvala Bogu na Radio Mir Međugorje, a gospodinu Nikoli stvarno, koliko ima, mislim da ima više informacija nego i CIA, i UDBA, i FBI, i svaka mu čast. Eto, hvala lijepa, Ana, draga. Spako, dobro. Idemo hvala. Dalje do slušatelja. Halo? Hvala, nisi Marija. Uvijek je, dobrodošli. Mate je pri telefonu. Lijep pozdrav vama, fra Mario, a posebno veliki pozdrav ovome plemenitome čovjeku, gospodinu Krajkiću. Eto, imao sam prilike dosta o njemu i čuti, slušat ga i pročitat. I samo bih rekao hvala dragome Bogu da imamo ovakvih plemenitih ljudi koji se toliko zalažu za istinu i za pravdu. I poželio mu da ga Bog dragi, majka Božja čuvaju na tome putu i da samo tako nastavi u svemu u borbi za svoj narod. Hvala vam lipa, Bog vas dragi. Hvala lijepa, svako dobro, ako bude još poneki poziv primit ćemo. Gospodine Kajkić, Jozo je pitao iz Tomislav grada, zašto se ne pokrenu te istrage? Kome zapravo, tko su kočničari? Ajde, idem u glavu, tko zapravo koči da se otkrije istina, tko je ubio nečijeg sina? Gledajte ovako, najveći problem je politika, a paralelno s politikom problem jednak, isti, jel, je DORH. Kad analizirate malo ustroj DORH-a i kada vidite tko je čelni čovjek na čelnoj poziciji DORH-a, imali ste Mladena Bajića, ne znam, u tri mandata. Vi znate tko je bio Mladen Bajić. Da. Mladen Bajić postaje, smjenjuju ga, postaje zamjenik, glavni postaje Dinko Cvitan. Znate tko je bio Dinko Cvitan? Jesu to sve suradnici bili? Pa naravno. A ko kaže da nisu još uvijek? UDBA. A ko kaže da nisu još uvijek? Da, da. Gledajte dalje. Odlazi Dinko Cvitan, ostaje, postaje zamjenik. Znači imamo Bajića zamjenika, Cvitana zamjenika. To je hobotnica. Dolazi Jelinić. Uh-huh. Mason. Bravo. Odlazi Mason, postaje zamjenik, imate tri zamjenika. Bajić, Cvitan, dakle, Jelinić. Dakle, ubiti, UDBA, masonstvo. Razumijete, dolazi neka žena u 65. godini života. Meni je već sad, u mojoj 47. godini života, ja sam se zasjetio svog rada. Da, da. Razumijete? A zamislite ženi u 64. godini. Pa kakve ambicije ona ima? Gledajte dalje. Miroslav Kraljević, Hrvat iz Hrvatske, iz Hrvatskog Srijema, je bio pripadnik oružanih četničkih postrojbi koje su napadale Hrvatsku. Miroslav Kraljević je danas zamjenik županijskog državnog odvjetnika u Osijeku koji je meni bio šef u istraživanju ratnog zločina. On je meni davao nalog, a sad ću vam reći, ja sam imao slučaj u ponoć gdje mi je Srbin iz Negoslavaca priznao da je ubio hrvatskog ratnog hrvatskog branitelja ispred hangara. Ja ga zovem. On se javlja na telefon i kaže pusti ga kući. Nevjerojatno. Ja sam tražio nalog da ga uhitim, ispitam. To je istina. Neka stane ispred mene i neka kaže da to nije istina. Kada sam išao na koordinaciju gdje je bilo nas 10 sa Miroslavom Kraljevićem, njih 4 iz DORH-a, nas 5 iz policije, ja njemu kažem da počinitelj mora biti povezan, da moramo pronaći nestale, jer je to korpus delikt. Tako ćemo povezati počinitelja sa ozljedama i tu ćemo doći do procesa. A on kaže, mene boli briga za nestale i ne zanimaju me nestali. Ako imaš procesnog materijala da progonimo, daj, ako ne, zatvori vrata i idi. S takvim ljudima nema boljitka. Gledajte, ratni zločin je jedan veliki segment naše sramote i ostaće sramota u našoj hrvatskoj povijesti. Ali paralelno s tim, isto smo tako pristupili pretvorbi, privatizaciji, predstečajnoj nagodbi, korupciji. Hrvatska je jedna od među najkorumpiranijim zemljama u Europi. Razumijete? Sve je to sinergijski povezano. Sve. Međutim, ja ne mogu vjerovati da se kuneš u domovinu, da se kuneš
u svoju službu, a da si tako neodgovoran. A oni su neodgovorni. I nikome ne odgovaraju. Pazite, imate slučaj generala Branimira Glavaša, jednog časnog hrvatskog generala. Sad se pokazuje da on za ništa nije kriv. Da je u biti tog Srbina ubio Krunoslav Fehir. I priznao je. Pazite ovo. Branimir Glavaš, čiji je član stranke ministar pravosuđa Josip Salapić, ide presuda protiv DORH-a. Jer ni sam Salapić kao državni tajnik, odnosno zadužen za ministarstvo pravosuđa, ne može ništa promijeniti. Ne doživljavaju ga. DORH je iznad svih. To im je omogućila politika, zato nam tako i je kako je. Da, gospodine Kajkiću, pomalo ćemo emisiju privoditi kraju. Vaša završna riječ. Borba vaša za istinu i dalje se nastavlja i dalje ide. Ima li šta da vi kažete posustaću? Evo, završne riječi. Ne, nikad. Nikad. Ja sam nedavno bio gost u jednoj TV emisiji gdje sam rekao, ako je ono zbog čeg su mene suspendirali, zbog službene zabilješke, koja nije krivotvorna, službena zabilješka je zapis, evo sad na papiru sam ja pisao. Da. A onda, ja pristajem da me stave u zatvor za službenu zabilješku. Ali pazite, ja imam 300 službenih zabilješki takih, gdje su mi priznali njih 100 da su ubijali hrvatske branitelje civile na Ovčari i u Vukovaru. Međutim, to se ne može koristiti kao dokaz, jer je to bilješka. Ali usporedno s tim, se moja bilješka protiv mene može koristiti kao dokaz. Razumijete? Nevjerojatno. Dvostruko mjerilo. Dvostruka mjerila. Zato što ih ne zanima i ne žele raditi progon ratnog zločina, nego jedino ovako, evo, na ovim emisijama kao što je vaša, na televizijama kao što je Bujica i još nekim lokalnim televizijama možete doći i reći ono da ljudi čuju šta je istina. Da nije istina ono što Andrej Plenković govori. Da nije istina što govori Davor Božinović. Pa vi znate tko je bio Davor Božinović? On je bio savjetnik i predstojnik ureda Stjepanu Mesiću. Dokumente protiv Ante Gotovine i Mladena Markača. On je osobno u ime Stjepana Mesića nosio u Haški sud. To mi je Florence Hartmann pričala. I kaže, ja njemu govorim, jel vi znate šta ste donijeli? Kažem, da, to vam šalje predsjednik Mesić. Pa to je stravično. Razumijete? I takav nam danas... I on je ministar policije danas. A? Taj predsjednik tog stožera. Gora je to epidemija od bilo čega. Hvala vam, gospodine Kajkiću, na trudu što ste vozili dugo, dugo, cijeli dan iz Vukovara. Treba se sad vratiti u Vukovar zajedno s vašom suprugom Tamarom. Pozdravite djecu, pozdravite Vukovar. Spremili smo svijeće koje će u ime svih nas na Ovčari zapaliti gospodin Kajkić sa svojom suprugom. Dragi slušatelji, širite ovu istinu. Ova emisija već će sutra biti na YouTube kanalu. Širite je, pronađite je na Agape RTV, na YouTube kanal. Jedni drugima budite glas istine, glas dobra, pa da se i ti zločinci pokaju, da nađu svoj mir sa svojim obiteljima. Hvala dragoj našoj majci Ireni Kačić. Hvala našem dragome prijatelju Hajdar Dodaju iz Švicarske koji je bio s nama i svima koji na drugim mjestima, na druge načine svjedoče u ime istine. Na kraju emisije ima jedna tužna vijest, ali ih rekao radosna za nebo. Preminula je Stana Ostojić, to je ona draga baka koja se čak i prošli put javila emisiju, radosno bi se javila, ovdje Stana, volim vas sve. Draga naša Stane, bila je 1926. godište, Stana Ostojić, pokoj ti duši, tvoj glas će nam nedostajati, tvoja radost i vedrina koju su i znala povremeno odaslati u našoj emisiji, će vjerujem od sad biti čuvena u blizini dragoga Boga, pa pokojoj duši kao i mnogima drugima koji su stradali i umiru ovih dana. Programski realizator ove emisije je Anton